Aerozagađenje kao druga tačka dnevnog reda današnje redovne sjednice gradskog vijeća izazvala je veliku polemiku i žučnu raspravu vijećnika koji su optužbe o ovom velikom problemu uglavnom usmjeravali ka gradskoj komunalnoj službi. Pojedini klubovi vijećnika nisu zadovoljni informacijom o realizaciji projekata u cilju smanjenja aerozagađenja koju im je ova služba dostavila. Mi nismo zadovoljni bili informacijom zato što je u njoj nisu prikazani jasni pokazatelji toga o utrošku prije svega tih kreditnih sredstava, odnosno sredstava koji su dobijeni od rada termoelektrane. Nemamo jasne planove i utroške sredstava u koja naselja i koliko je utrošeno sredstava. Ja sam danas otvoreno izrazio kritiku na sve što se do sada nije uradilo. Imali smo odluke od 15. godine, konkretne 16. sa sjednice u martu koja je bila, gdje smo jasno donijeli odluke koje su trebale biti odmah realizovane. Nisu. Evo nisu čak niti u januaru koje smo ove godine donijeli odluke realizovane. Danas imamo rješenje nekoliko mjesne zajednice gdje ni tamo nije počelo centralno grijanje. Sporo se dosta radi. Svi vijećnici saglasni su u jednome, to jeste da je aerozagađenje izuzetno veliki problem koji se tiče svih građana Tuzle. Kao glavnog krivca za konstantno zagađenje zraka navode termoelektranu Tuzla, koju je nedavno Federalno ministarstvo okoliša i turizma odbilo dati dozvolu za odsumporavanje blokova 5 i 6. Razlog zbog kojeg ova dozvola nije odobrena ponovo je navodna nepotpuna dokumentacija zbog koje je resorno Federalno ministarstvo odlučilo prvo da uspori cjelokupni proces, a potom i ne odobri implementaciju ponuđenih rješenja. Ono što je bio naš cilj, da danas dobijemo informaciju, jest da imamo informaciju o tome da li će se podnijeti ponovni zahtjev za tu studiju i da li će ta studija ponovo pokrenuti. Vijećnici su odgovor dobili. Naime, predstavnica termoelektrane Amira Okanović, koja je prisustvovala današnjoj sjednici, kazala je da bi se proces za dobijanje okolinske dozvole mogao ponovo pokrenuti nakon što inspekcija provjeri stanje i resorno federalno ministarstvo naloži pokretanje novog zahtjeva. Osim termoelektrane, koju većina vijećnika navodi kao glavnog zagađivača, smatraju i da individualna ložišta predstavljaju jedan od uzročnika koji dovodi do zagađenja zraka. Jedan od zaključaka moj je bio da konačno vidimo mogućnost da na neki način mi kao grad subvencioniramo naše građane koji imaju svoje kotlovnice, da na neki način pokušaju preći na alternativne peći koje su ekološki prihvatljive na području grada Tuzle. Ako znamo činjenicu da je preko 20 miliona kolektivnih maraka termoelektrana već dala gradu Tuzla i da mi te pare nismo adekvatno dobro iskoristili u širenju toplovodnih mreže i danas bi već imali mnogo manje zagađenje. Iako su vijećnici ustanovili da među zagađivače spadaju i individualna ložišta, neki od njih smatraju da određeni broj stanovništva ovaj problem ne može riješiti zbog slabog imovinskog stanja. Moramo naći način kako pomoći tim ljudima, kako negdje utopliti neke kuće od ovih sredstava, kako negdje uložiš neka sredstva za dalji proces širenja toplovodne mreže, kako negdje, ne znam, gdje nemamo toplovodnu mrežu, koji su drugi načini, koji su druge alternative. I dalje ćemo kroz pitanje inicijative predlagati i inicirati na tome da se što više mjesnih zajednica koje su mogućnosti da se što brže izdi sa toplifikacijom. Vijećnici su na kraju usvojili informaciju o aerozagađenju te donijeli odluku za hitnu realizaciju zaključaka u kojoj spada i odluka o traženju novih kreditnih sredstava za toplifikaciju, a zaključili su i da je neophodno okončanje projekta odsumporavanja blokova 5 i 6 termoelektrane Tuzla kako bi se zagađenje u Tuzli smanjilo te kako bi se unaprijedio ekološki spektar.